iz Katekizma Katoličke crkve, broj 702. Od početaka sve do punine vremena, združeno poslanje očeve riječi i duha ostaje skriveno, ali je djelatno. Duh Božji pripravlja Mesijino vrijeme, a jedan i drugi, premda nisu još potpuno objavljeni, već su obećani da budu očekivani i prihvaćeni u vrijeme svog objavljenja. Zato crkva, kad čita Stari Zavjet, istražuje što nam duh koji je govorio po prorocima želi reći o Kristu. Branitelj nas podsjeća da i mi budemo postojano i trajno raspoloženi dati Bogu ono što mu pripada, a to je naše srce. A onda, darujući se Bogu, da drugima budemo svjetionik na tome putu predanja. Molimo Duha branitelja da nam bude pomoć na tom putu, kako bi nam na djelatan način očitovao Božju pravednost u našem životu, te kako bi ju tako živjeli. Isus govori što je osuda, te što je knez ovoga svijeta osuđen, odnosno on je poražen. Isus je porazio kneza ovoga svijeta svojom smrću na križu i svojim uskrsnućem. Poražen je i izgubio je bitku, ali želi u taj poraz uvući i čovjeka. I kao što se Sotona pobunio protiv Boga, on želi da i čovjek učini isto, da se i on pobuni protiv Boga. Zbog toga on je onaj koji nas iskušava na način da živimo po svojim željama, osjećajima, nagnućima, umjesto da živimo po Božjoj volji. Ako nemamo pravog branitelja, lako će nas odvući u propast. U mnogim slučajevima tomu i uspijeva. Mnoge je zaveo, mnogi će biti zavedeni, a mnoge zavodi tako što govori kako svi idu u raj, da pakao ne postoji. To je Sotonina zamka. Ide toliko daleko da će čovjeka uvjeriti kako on sam ne postoji. Potreban nam je Duh Sveti koji će nam dozivati u svijest svu istinu.